Dobar dan, draga djeco. Mislim da svi vidite šta imam ovdje i da se on zove Petar Pan. Danas ćemo pričati priču o Petru Panu. Pa započnimo. Znači, ovo je priča o stvarima koje je većina odraslih već zaboravila. Iako se takve stvari događaju djeci u cijelom svijetu i još će se dugo događati. Sve je počelo u Londonu jedne lijepe noći kad je nebo bilo posuto zvijezdama, kao što vidite na slici. Mjesec je lagano osvjetljavao most Tower, a zvijezda danica upravo se dizala na horizontu, a zrak je presjecala magla. U jednom londonskom domu živjela je dakle obitelj Darling s 3 djece, Wendy, Johnom i Majkom. Roditelji su se spremali za izlazak, a gospodin Darling bio je ljut jer nigdje nije mogao naći dugmat za manžete. U dječjoj su se sobi njegovi sinovi John i Mike igrali Petra Pana i kapetana Kuke. O ponašanju pojedinih junaka iz omiljene bajke o Nigdjezemskoj, koju im je pričala starija sestra Wendy, bila je njihova omiljena zabava. Aha, viknuo je Mike. Predaj se, Petre, ništa li joj jedna? Ništa od toga, balavče, rekao mu je John. Nikad me nećeš poraziti. Jel ti jasno? Srećom je gospodin Darling našao svoju dugmat. Obukao je svečanu košulju i, nažalost, otkrio da su dječaci na njoj nacrtali detaljnu kartu Nigdjezemske, pa je poludio. To je već bilo previše. Sad će im on svima pokazati. Prva je nastradala kujica Nana, a onda je došao na red Wendy. Toga je stvarno previše, moja gospođice, vikao je gospodin Darling. Sve je to zbog tvojih izmišljenih priča. Prevelika si da bi ostala u dječjoj sobi i od jutra do sutra pričala o glupostima. Gotovo je s Petrom Panom i sa tim djetinjarijama. Odrasti već jednom, je li ti jasno? Šta sam ti rekao? Na kraju su se roditelji spremili i izašli. U domu je zavladao mir. Dječaci su već spavali, a Wendy je razmišljala kako će to biti kada naraste. Napokon i nju je svladao san. Tad je u dječju sobu uletio, pogodite ko, Petar Pan, u društvu male zvončice. Dan prije prisluškivao je kako Wendy priča dječacima o Nigdjezemskoj i nije primijetio Nanu koja je preplašila njegovu sjenu. Kad je Petar letio po cijeloj sobi u lovu za neposlušnom sjenom, kojoj se uopće nije žurilo, naganjali su se kao ludi, rušeći razne predmete i napokon su probudili Wendy. Aj, joj, Petar Pan, vikne zadivljena djevojka. Šta ti tu radiš? Kad je čula da je izgubio sjenu, pomogla mu je da je uhvati i prišla je natrag. Njihov razgovor probudio je 2 Wendina brata. Dječaci su zadivljeni gledali kako Petar Pan provjerava drži li se sjena dobro. Izvrsno napravljeno, pohvalio je Petar Pan. No, sad možemo odletjeti u Nigdjezemsku. Hurra! Viknuo je John. I borit ćemo se s pravim gusarima. A ja želim vidjeti Indijance, procrkutao je oduševljeni Mike. Onda sve je sređeno, veselo će Petar. Samo morate slijediti moje upute. Prvo morate naučiti letjeti. To je jednostavno. Molim? Mislite na nešto lijepo i fiju, krenut ćemo. Braća su se iz svih sila trudila misliti na nešto lijepo, ali to je bilo dovoljno tek za nekoliko malih skokova. Pa dobro, Petar se počeše po glavi. Bez praha ipak ne ide. Uhvatio je malu zvončicu i lagano je protresao na Wendy
Johna, majka, pao je oblak čarobnog praha. Napokon su mogli, zamislite, letjeti. O Bože! Ja letim, oduševljeno je vikala Wendy. I ja isto, ja, veselo su dovikivala mlađa braća. Trojka je pjevajući pošla za Petrom Panom. Klizili su iznad londonskih domova i kružili oko slavnog Big Bena. Zatim su preletjeli rijeku Temzu. Koliko je daleko ta nigdje zemska, upitala je Wendy. Ma nije daleko, odgovorio je Petar Pan. Idemo prema drugoj zvijezdi u desno i letimo do jutra. I tako su odletjeli u zemlju svoje mašte. Nigdje zemsku. Zamislite. Napokon, nakon cijelog noći leta, došli su do otoka. Pogledajte, viknuo je Petar Pan. To je nigdje zemska. Opa, šapnuo je John. Pogledaj, Mike, molim te, pogledaj. Zaljev sirena. Indijansko selo. Pa tamo je i gusarski brod. Sve baš onako kako nam je pričala Wendy. Baš sam to tako oduvijek i zamišljala, šaptala je djevojka, a djeca su se ugodno smjestila na oblaku koji je polako plovio prema otoku. I još malo, pa su stigli. Da vidimo što se sada dogodilo. Za to vrijeme na gusarskom brodu kapetan Kuka je proučavao kartu pokušavajući otkriti gdje bi moglo biti skrovište Petra Pana. Odjednom se čulo kucanje sata. Bila je to posebna kapetanova budilica koja ga je obavještavala da je u blizini opasan krokodil. A taj je krokodil jednom davno pojeo kapetanovu ruku koja mu je bila toliko ukusna da sad neprestano vreba u nadi za još kojim sočnim zalogajem. Na kapetanovu sreću s rukom je pojeo i sat, čije kucanje izdaje krokodila. Ne sme, pozvao je kapetan svog zamjenika. Opet kuca, napravi nešto s tim gmazom. Sme se nagnuo preko strane i viknuo krokodilu. Sram te bilo, tako ljutiti našeg kapetana, bježi odavde, jel ti jasno, razumiješ? Hej, kapetane, povik mornara iz promatračnice skrenuo je Kukinu pozornost s gladnog krokodila. Petar Pan je na vidiku, vidim ga. Ajde da ga prizemljimo, vikne Kuka. Gađat ćemo ih kao patke. U to vrijeme djeca su, ne sluteći da im prijeti opasnost, mirno sjedila na mekom oblaku. Odjednom im topovska kugla prođe ravno pokraj nosa. Evo je. Sakrite se, vikne Petar. Gusari napadaju. Zvončice, odvedi ih u skrovište. Ja ću odvratiti pozornost kapetanu Kuki. Vila Zvončica odvela je braću u podzemno skrovište u kojem su živjeli izgubljeni dečaci. Bila je ljubomorna na Wendy jer joj je Petar Pan poklanjao toliku pažnju i zato je poletjela naprijed i prva došla u skrovište. Izgubljeni dječaci su slatko spavali u mrežama za spavanje kad je ljutita Vila počela po njima skakati, štipati ih za noseve. Šta se događa? Šta ti je? Koji ti je vrag? Šta to ona govori? Pitali su uspavani dječaci. Govori nam nešto o nekoj strašnoj ptici koju nam je Petar Pan naredio da ju strijelimo. Shvatio je napokon jedan od njih šta to Zvončica melje.
Izgubljeni dječaci potrčali su ispred skrovišta i počeli gledati Vendi. Iz pračaka, cijevčica i tako tome slično. Jadna djevojka izgubila je ravnotežu i pala bi na zemlju da nije doletio Petar Pan i uhvatio u zadnjem trenutku. O, nepristojna bilo, ljutio se Petar kad je saznao za zvončićinu podvalu. Osudit ću te na vječno izgnanstvo iz nigdje zemske. Molim te, javila se Vendi, oprosti joj. Dobro, složio se Petar, neka ostane tu još tjedan dana. Malena bila ljutito mu je nešto odbrusila, zamahnula s krilima i nestala. Jako je bio ljut Petar Pan. Jako. Još istog dana izgubljeni su dječaci s Johnom i majkom krenuli u potragu za Indijancima. Namjeravali su im se prikrasti, ali su Indijanci bili lukavi i zarobili su sve bljedolike. Znate koji su bljedoliki? Samo smo se igrali, objašnjavao je John. Bili ste bolji, pobjedili ste i sad nas možete pustiti. Da. No, indijanski poglavica nije mislio tako. Bio je ljut. Neću pustiti bljedolike dok mi ne kažu gdje je moja kći tigrica Lili. Ako se ne vrati do zalaska sunca, spalit ću bljedolike na lomači. Dječaci su se ozbiljno prepali. Nisu imali pojma što se dogodilo s poglavičinom kćeri. Jedina nada im je bio, naravno, Petar Pan. Ali on je imao drugog posla. Upravo je pokazivao Vendi zaljev sirena i njegove lijepe stanovnice. Krasne sirene kupale su se pod vodopadom i šalile s Petrom. A onda je dječak ugledao čamac koji se približavao, a za veslima je sjedio Sme. Osim njega u barci su sjedili kapetan Kuka i svezana tigrica Lili. Petar Pan i Vendi slijedili su čamac. Kuka je uhvatio kćer indijanskog poglavice, prošaptao je Petar. Plove prema glavnoj stijeni. Moramo osloboditi tigricu Lili. Oboje su poletjeli prema stijeni kojoj se približavao čamac. Kad je čamac pristao, Petar Pan je izašao iz zaklona i viknuo: Kuko, ti podli strvinaru, sve samo zlo izmišljaš. Imat ćeš posla sa mnom, jer ti jasno? Zbunjeni gusari podigli su glave, a ljuti kapetan iskočio iz čamca i nasrnuo na Petra s mačem. Dječak je izvadio bodež, srećom borba nije trajala dugo. A Petar Pan je bio brži i okretniji. Ubrzo je izgurao gusara u more, odakle se začuo neobičan zvuk. Nešto kao otkucavanje sata. O, šta bi to moglo biti? Kapetan je čudom uspio izmaći oštrim zubima gladnog krokodila, a vjerni Sme na vrijeme je spasio svojeg gospodara iz mora. Kad je Petar Pan uhvatio lijepu indijanku i oslobodio je iz gusarskog ropstva. Dobrodošla, tigrice Lili, osmijehnuo joj se. Ne boj se, sada se vodim tvome ocu, a Vendi je također požurila s Petrom i indijankom. Indijanski poglavica bio je silno zahvalan za spas voljene kćeri. Odmah je oslobodio Johna i majka, ali i izgubljene dječake. Nagradio je Petra titulom Indijanca, naravno. Poklonio mu krasnu perjanicu. Indijansko ime Petra Pana od tada je bilo Leteći orao, a u selu su priredili slavlje u njegovu čast. Indijanci su zapalili veliku vatru oko koje se plesalo i pjevalo sve do jutra. A za to vrijeme zvončica je bila sve ljubomornija na Vendi, naravno. I što je napravila? Ludica jedna.
Nije ni primijetila kako joj se prikrao sme. Poklopio je šeširom i odnio kapetanu Kuki. Kuka je odmah smislio kako vratiti udarac mrskom dječaku. Zato se s milim osmijehom obratio maloj Vili. Žao mi je što to čujem. Draga moja, da si se posvađala s Petrom Panom zbog neke tamo Vendi. Kad bi samo znao gdje su, mogao bi ih naći, uhvatiti i riješiti tvoje nevolje. A Vila se odmah razveselila na pomisao da bi se mogla otarasiti Vendi. Pokazala je na karti gdje se točno nalazi skrovište Petra Pana, ispod stabla, visuljaka i još te iste noći gusari su krenuli na pohod. U skrovištu Petra Pana Vendi je uspavljivala svoju braću. Mike nije htio spavati, ali mu je sestra rekla da ih u Londonu čeka mama i da se moraju odmoriti prije puta kući. A ko je to mama? Pitao je jedan od izgubljenih dječaka. A možda sam je ja nekad imao, doda drugi. Mama je najdivnija osoba na svijetu, rekla je Vendi. A izgubljeni dječaci slušali su je s tugom u očima. Od tog razgovora svi su dječaci čeznuli za domom. Svi su se odlučili vratiti u London. Pa onda se vratite, plačljivci. Ljuti, to je vikao Petar Pan. Odletite kući i odrastite, a kad postanete veliki nećete moći doći u nigdje zemsku. Nikad više, nikad. Rekavši to, stao je na stranu s uvrijeđenim izrazom lica. Nije niti pogledao prijatelje koji su odlazili. Dječaci i Vendi nisu ni slutili da će ih gusari uskoro napasti. Djeca su jedno po jedno izlazila ispod stabla visuljaka, a gusari su se vrebali u mraku kako ih zarobiti. Na kraju je izašla Vendi, a bio je žao rastati se s Petrom Panom. Polako je napuštala skrovište i preneraženo ugledala zavezane dječake. Svi su tu, svi do jednoga, a gusar Rum reportirao je svome kapetanu. Odvedite ih na brod, zapovjedio je Kuka i okrutno se nasmijao. Ja ću Petru Panu pripremiti još jedan poklončić, jeli? Sva su djeca potjerana na palubu broda i privezana za jarbol. Kuka je stajao ispred njih s perom u jednoj ruci i govorio: No, moji maleni, možete birati, ili ćete postati dio moje družine ili ćete se prošetati po dasci. Dječacima se više sviđala prva mogućnost. Na kraju krajeva uvijek je privlačio život gusara, ne kupanje u hladnoj vodi. Pa šta vam je? Samo je Vendi odmahnula glavom. Radije ćemo skočiti u more nego postati gusari, rekla je. A osim toga, Petar Pan će nas odmah spasiti. Na riječi Vendi, kapetan Kuka i njegovi gusari prasnuše u smijeh. Petar Pan će ih spasiti. Kako dobro. Izvrsna šala. Družina se kikotala i kapetan skupa s njima. Vjerojatno ne razumijete što nam je tako smiješno, maleni moji. Reći ću vam, ostavili smo Petru Panu malo iznenađenje. Eksplozivno iznenađenje. Točno u 6 sati će se zabaviti kao što se nikad nije do sada. I nikad se neće više vratiti u nigdje zemsku. Bila zvončica koju je kapetan zatvorio u staklenu svjetiljku, čula je te riječi i počela se bacati kao luda, sve u namjeri da se izbavi iz tog zatvora. Napokon jedna strana svjetiljke pukla i ona se oslobodila. Kao strijela je poletila prema skrovištu kako bi upozorila prijatelja na opasnost. Za to vrijeme u skrovištu je Petar Pan hodao s jedne strane na drugu i pokušavao misliti da ga odlazak djece nije pogodio. No odjednom je ugledao paket zavezan vrpcom, a na paketu je pisalo za Petra Pana od Vendi s ljubavlju, jel? Jako ga je zanimalo što bi mu to Vendi mogla darovati i upravo je počeo odvezivati vrpcu. Kad je u skrovište uletila zvončica i povukla paket. Istrgnula iz ruku i bacila daleko, daleko. Hej,
viknuo iznenađeni Peter Pan. Šta si to napravila? I odjedanput se čulo BUM! Eksplodirala je bomba, skrivena u paketu, a prasak je bilo toliko jak da se dječaku učinilo kao da se cijeli otok razletio u komadiće. I što onda? Odjek eksplozije se čuje na paljbi broda. Sva su se djeca rastužila na pomisao kakva je sudbina snašla Petra. Ali šta sad? Moja družba ili daska? Wendy je progovorila. Nikad nećemo biti za tebe, huljo jedna. Zbogom, Johne, zbogom, Mike, budite hrabri. I krenula na dasku, te skočila. Njena braća zatvorila su oči i zadržala dah, čekajući glasni pljus. Ali nije se čuo nikakav pljus. A što se sad dogodilo? Evo